Pozdrav svima, ja sam Šimo. I u današnjem videu ćemo gledati jednu genijalnu partiju igranu između Vishwanathan Ananda kao bijelog i Joela Lautiera kao crnog. Partija je igrana 1997. i u to doba Vishwanathan Anand je bio jedan od najjačih šahista svih vremena. Mislim, vjerojatno je bio top 5, top 10. I u ovoj partiji ćemo samo iskazati taj njegov genij. Pa počnemo. Anand je bijeli i on otvara sa e4. Slijedi d5, imamo skandinavsku obranu i imamo ed5. Dama uzima na d5 i imamo skakač c3, skakač se razvija sa tempom na damu. Slijedi dama a5, crni pomiče svoju damu s napada i imamo d4. Bijeli okupira centar sa svojim pješakom. Slijedi skakač f6, skakač f3, obje strane se razvijaju i imamo c6. Preuzima malu kontrolu u centru i stvara put da se dama vrati u slučaju daljnjih napada bijelih figura. Slijedi lovac c4, bijeli razvija svog lovca na jedno iznimno aktivno polje odakle cilja ovog pješaka na f7. Imamo lovac f5, crni razvija svog bjelopoljca i imamo sada skakač e5. Anand preuzima inicijativu. On svojim potezom zajedno s svojim lovcem kombinira na ovog f7 pješaka. Stoga, kako bi ga obranio, Lautier igra e6. Brani se tako da blokira s pješakom. Slijedi g4. Ovo je jedan jako zanimljiv i zabavan potez, zato što mi ovog crnog bjelopoljca tjeramo na pomicanje. Slijedi lovac g6 i sad h4. Stavljamo daljnji pritisak. U ovom trenutku prijetnja bi bila h5, kad se lovac makne tu, imali bismo f3 u nekim trenucima i lovac je blizu toga da bude zarobljen. Stoga slijedi skakač bd7, želimo maknuti jednog od glavnih napadača na ovog lovca i želimo smanjiti pritisak uglavnom na poziciju cijelu. Slijedi skakač d7 i uzimamo skakača, ne želimo ugroziti poziciju svoga kralja. I imamo h5. Napadnut je lovac i lovac ide na e4. Stoga zato što je ovaj skakač vezivan na c3 pa ne može uzeti lovca. I sada Anand igra jedan jako kreativan potez po mom mišljenju. On igra top h3. Tu je bilo bolje rokirati objektivno i igrati ovu poziciju sa inicijativom ko bijeli. Slijedilo bi razvoj crnopoljca, stavljanje teške figure na liniju, na primjer dame na e2, i to bi bilo jako solidno za bijelog. No, Anand je odlučio igrati nešto kreativno. On igra top h3. On svog topa ovako smišlja staviti u igru. Stavit će topa na polje e3, odakle će pritiskati ovog kralja po e liniji. Slijedi lovac g2. Lautier pokušao isprovocirati Ananda i slijedi top e3. Ovaj potez je top h3 služio kako bi tu doveli topa. Znači, Anand je uspio toj ideji. Slijedi skakač b6, imamo kontranapad na bjelopoljca i Anand shvaća da ovaj bjelopoljac iznimno jak, nikako ga ne želi dati, zato imamo lovac na d3. Slijedi skakač d5 i sad u ovoj trenutku Anand igra jedan jako zanimljiv potez, opet imamo f3. I on trenutku on izgleda kao da je previdio ono čistu kvalitetu, da nije vidio da mu konj napada ovog topa. No to nije ni blizu istine. Jer ako u ovoj poziciji skakač uzme na e3, imali bismo lovac e3, vraća tog konja, uzima ga natrag. Sjedilo bi, na primjer, lovac b4, imali bismo kralj f2, napada ovog tu bjelopoljca crnog. Lovac bi se naprijed maknuo, imali bismo dama h1 sa zarobljivanjem ovog lovca. I kad bi se dim očistio, naprijed dobili bismo neku ovakvu poziciju, bijeli ima dvije figure za crnog topa. I zapamtimo. Dvije figure su skoro 99% su puta bolje od topa. Znači zapamtimo. I ovo je praktički dobiveno za jednog velemajstora ovakva pozicija. Jednostavno su figure preaktivne, ovaj kralj je nesiguran, bijeli će imati inicijativu ako crni rokira na kraljevo krilo, a ako rokira na daminu krilo, tu će biti isto napad jer je otvorio se svojim potezom c6. Znači to jednostavno ne bi išlo, uzimati topa nije dobar potez.
Stoga slijedi odmah lovac B4, stavlja pritisak na ovog skakača koji je vezan i zbog toga se Anand miče s vezivanja. Imamo kralj F2 i s time napada i bijelog poljca crnog. Slijedi lovac C3, Anandu je uzet skakač na C3, no Anand sad uzima tog lovca koji je uzio njegov skakač, imamo BC3. I slijedi dama C3 sa napadom na bijelog topa. Zato imamo top B1 od strane Ananda, stavlja topa na otvorenu B liniju i cilja pišaka na B7. I sad slijedi dama D4. Sada ako bi bijeli uzeo besplatnu figuru pod navodnim znacima, izgubio bi čistog topa. Stoga to ne bi išlo. Dobro, nije čisti top, ali kvaliteta. Zbog toga, nakon dama D4, imamo top B7. Anand stavlja svog topa na sedmi red. Top prelazi Rubikon, ušao je u protivnički teritorij. Nema više povratka. Slijedi top D8. Opet je bila ista stvar, ako sad skakač pojede, opet bi došlo isto lovac C3, dama se pomakne negdje. Imali bismo, na primjer, dama D2, rokada i poslije kralj G2, ovaj lovački par je puno ubojiti od ovog topa. Jednostavno, prijeti će, na primjer, tipa lovac Z4, kad bi dama uzela lovac H7 tip ideja i jednostavno su preaktivni ti lovci za te topove. Praksa će pokazati uvijek da su lovci jači. Stoga, nakon top B7 imamo top D8. Crni vjerojatno se žele braniti po sedmom redu sa top D7. I sada slijedi jedan genijalan potez koji želim, ako se želite iskušati, da pauzirate ovaj video i da ga pokušate naći. Za vas koji ste našli, svaka čast, u ovoj poziciji je jedan jako tih i gotovo zanemariv potez, zapravo najjači potez, a to je H6. Većini vas ovo vjerojatno nije ni palo na pamet. A koji je smisao ovog poteza? Smisao ovog poteza je da se otvori ova dijagonala. Šta mislim po tim? Šta se događa kao što je u partiji igrano na GH6? Što bi se dogodilo u ovoj poziciji na ovaj potez? Što mislite? Pa tako je, u ovom trenutku Anand bi igrao genijalan potez, lovac G6, žrtva svoje dame. Što se dogodi ako je dama uzeta na D1? Ako je dama uzeta na D1, bijeli bi tu imao jedan predivan mat. Slijedilo bi top E6, top ne može biti uzet zato što je vezan ovaj pješak. I nakon što bi, na primjer, pokušao produljiti agoniju, imali bismo top E7, kralj se mora jedino pomaknuti na F8 i sad dolazi onaj dio gdje sam vam rekao da će ova dijagonala biti glavni dio propasti crnog. To je zato što ovaj lovac sad dolazi u igru, lovac H6. Da je ovaj pion na H5 i pion na G7, toga ne bi bilo. Zato sad shvaćamo ideju poteza H6. Kralj bi se morao jedino pomaknuti na G8 i imali bismo lovac F7, jedan predivan mat sa dva lovca. Stoga, tu crni ne uzima ovu damu. No, idemo samo vratiti se i vidjeti što bi se dogodilo da je igrano običan G6. Opet bi bila ista stvar, imali bismo lovac G6. I sad opet, ako je dama uzeta, imali bismo, ispričavam se, top E6, kad može on tu igrati ovo, no, došlo bi to na isto, zato što sad topovi i ovaj pješak rade ubojit napad. Naprimjer, nakon ovog, ovo je šahmat. I ako bi kralj išao ovdje, došao bi brzo mat isto. Znači, to isto ne bi funkcioniralo. Zato je tu crni uzeo, imamo lovac G6. I ako je lovac uzet, ne moram napominjati, ovo ja se ne dam jer dama ipak visi na D4. Zato je nakon lovac G6 igra to skakač E7, pokušava blokirati ovog topa na sedmom redu. I sada slijedi dama D4, imamo top D4 i sada jedan jako tih, ali svejedno jako lijep potez top D3. Ideja, ako je naš lovac uzet od bilo koje crne figure, visi njemu njegov top. Stoga imamo top D8, imamo top D8, kralj D8 i imamo lovac Z3. Jednostavno vraća lovca. I sad se možemo pitati, dobro, ali što je ovdje Anand postigao? Pa postigao je pobjedu zato što je u ovom trenutku njegov protivnik predao partiju. Ali zašto je predao? Pa zbog jednog jako jednostavnog razloga, a to je taj da je ovaj lovac zarobljen. Nema kuda. Ako lovac, na primjer, ode na H3, kralj G3 ga odmah zarobljuje.
uzima ovo, polje g2, h3 i bijelo pojas uzima polje f1 i onda ako ovdje uzme, jednostavno imamo figuru više, što je potpuno dobiveno. A ako ode, na primjer, na h1, imali bismo, na primjer, lovac b2, top se makne na e8 jer je napadnut, imali bismo lovac f6, veže ovog konja, ovaj lovac ne igra, ovaj top je potpuno zavezan, znači ovaj potpuno izgubljena pozicija. I na primjer kralj c8 daje figuru, uzet ćemo još ovog lovca, kad obranimo ovog pješaka, kralj će jednostavno pokupiti lovca i to je to, čića mića, gotova je priča. Eto, idemo se vratiti na ovaj genijalan potez h6 i na još briljantni lovac g6. Nadam se da vam se svidjela ova partija i pozdrav do sljedećega puta, doviđenja.